Dobar dan, ja se zovem Mara i pokazat ću vam jednu priču koju jako volim. Zove se Ružno pače. Jako je volim zato što nikome se ne trebaš nikome rugati, zato što je svaki lijep na svoj način i ja ću je pročitati jednom. Mama Patka nastrpljivo je čekala da joj se rode djevčica. Kad je kucnuo čas, počela su se izlijegati ljuske. Kasnije je tek najveće svinulo jaje. Najezad se pojavilo iščekivano jetešce. Kako je čudno bilo. Već je promijeniti pomisli mama Patka. Radosno je povela djecu na jezero, ali pačići su zanemaravali najmlađega brata. Lako je pačić prema svima bio ljubazan, životinje su mu se rugale. Jednoga dana mudra stara Patka da mu savjet. Želiš li biti sretan? Otiđi iz manja. Kad je pala noć, pačić pobjegne svuda oko njega, bijaše mrak, tako se bojao. Ali uskoro pronađe ga kolibu i u njoj prijatelji. S ljubavlju su se brinuli o njemu. Stigla je hladna zimska i pačić osjeti čežnju za vodom. Tada napusti kolibu. Najzad je granulo proljeće i jednog dana pogleda svoj odraz u vodi i spazi labuda. Pačić, sada već labud, sretno je poletio sa svojim prijateljima. Nemojte se nikome rugati. Bog svima, ja sam Eva Katošić, učenica 2. A razreda. Pročitat ću vam jednu priču iz Mladih puntovnica. Svidjela mi se ta priča jer volim matematiku. Bila je jednom djevojčica Ada, koja je volila strojeve. Ada se zanosila i mišla o letenju. Proučavala je ptice kako bi izračunala koji je savršen omjer između njihova raspona krila i tjelesne težine. Ispitivala je materijal i isprobala nekoliko modela. Nikad nije uspjela poletjeti kao ptica, ali je zato napisala prekrasnu knjigu prepunu crteža, u kojoj je zabilježila sve što je otkrila. Nazvala ju je zrakoletologija. Jednoj večeri Ada je pošla na ples. Ondje je upoznala mrzovoljnog starog matematičara. Ime mu je bila Charles Babbage. Ada je i sama bila izvrsna matematičarka, pa se njih dvoje brzo sprijateljilo. Charles je pozvao Adu da joj pokaže stroj koji je izumio. Nazvala ga je diferencijalnim strojem. Stroj je mogao automatski zbrajati i oduzimati brojeve. Nitko dotad nije nešto tako izumio i izradio. Ada se uhvatila na mamac, a kad bismo izradili stroj koji bi mogao izvoditi složenije izračune, rekla je. Ada i Charles su se s oduševljenjem bacili na posao. Sam stroj bio je golem, a da bi se pokrenuo, trebao je još veći divovski parni stroj. Ada je željela još više, a kad bi ovaj stroj mogao svirati i pokazivati slova i brojke. Opisivala je računalo davno prije nego što su izumili suvremena računala. Ada je napisala prvi računalni program u povijesti. Želim vam puno zdravlja i ostanite doma.
Dobar dan, ja se zovem Nike Begić i idem u drugi A razred osnovne škole Marina Getalića u Dubrovniku. Danas ću vam čitati priču iz knjige 365 priča. Slobodan dan. Anja i Paško danas nemaju nastave jer je u školi pukla vodovodna cijev. Danas smo sretni, smiju se djeca koje je ljepše po ovakvom sunčanom danu šetati šumom nego sjediti u razredu. Anja plete šareni vjenčić od cvijeća, a Paško je napravio luk i strijelu. Sjedili su na livadi i slušali pjev ptica. Pogledaj, uzvikne Anja, stavljajući vjenčić na glavu. Sad si proljetna kraljica, nasmije se Paško. Kad su se vratili kući, svima su oduševljeno pričali o lijepo provedenom poslijepodnevu. Anja je jedan cvjetni vjenčić poklonila sestri. Tako okićene sjedile su uz večeru. Ujutro će sigurno cijev biti popravljena, reče otac. I škola vam već nedostaje, zar ne? Itekako, smiju se djeca. Bog svima, ja sam Marija. Danas ću vam pročitati jednu basnu koja se zove Psi i mačci. I ona se meni posebno sviđa. I nju je napisala Marija Đanović. Pas i mačci. U veljači zavijali mačci ulicama i tražili mačke. Od te dernjave nakostruši se dlaka psa čuvara, pa on zalaje. Zar ne znate lijepim glasom dozivati mačke? Od vaše dreke boli me glava. Od tog dana psi laju na mačke i nisu im prijatelji. Začudo mačke se odazovu na dernjavu mačaka. Veljača je mjesec ljubavi i sklapanja novih prijateljstava, uči stara mačka mlade. A psi dalje laju i laju. Mjesec se noću iznad kuća tiho kreće i šapće. Ljubav je glazba duše i srca. Dobar dan, ja sam Tesa računica iz drugoga razreda i danas ću vam pročitati jednu priču o dva prijatelja, to jest o dva psa. I pouka ove priče da se ne ljutimo kad naši prijatelji nešto pogrešno naprave, nego da budemo i dalje sretni. Pa počnemo. U jednoj kući su živjela dva psa, veliki pas i mali pas. Veliki pas je bio crni. On se zvao Bunsunsun. Mali pas je bio bijeli. Njezino ime je bilo Paskolina. Bunsunsun je imao čupavi crni rep s velikom bijelom točkom. Paskolina je imala kratki bijeli rep s malom crnom točkom. Bunsunsun je imao duge klempave uši, a Paskolina je imala male uši. Nisu izgledali kao drugi psi. Možda su zato imali čudna imena. Kad su se igrali, Bunsunsun je skakao preko Paskoline, a Paskolina je trčala ispod Bunsunsuna. Noću je Bunsunsun spavao na velikom šarenom tepihu, a Paskolina je spavala na šarenom malom jastuku. Kad bi bilo jako hladno, ušuškali bi se jedno uz drugo i toplim dahom bi se grijali. Svakog dana Bunsunsun je grizao svoju kost u svojoj velikoj zdjeli, dok bi Paskolina jela komadić mesa u svom tanjuriću.
Dva psa su bila jako dobri prijatelji, ali jednog dana dogodilo se nešto strašno. Paskolina je ukrala stočnu kost iz Bušunšulove zdjele. Bušunšul je bio iznenađen, ali bio je bijesan. Ugrizao je Paskolinu za uho. Paskolina je plakala i plakala. Cijela kuća je odozvalala od njihovih jaukanja. Bušunšulu je bilo žao Paskoline, ali je dalje bio ljut. Paskolina nije trčala ispod Bušunšula, niti je Bušunšul preskakao preko Paskoline. Kako su bili tužni. A onda je Bušunšul odlučio da mu je prijateljstvo s Paskolinom važnije od kosti. Gurnuo je svoju zdjelu prema Paskolini. Ona je sretno zamahala repom. Zašto? Zato što svaki pas na svijetu, veliki ili mali, crni ili bijeli, s dugom ili s dugim ili s kratkim repom, treba prijatelja. I tako su veliki crni Bušunšul i mala Paskolina veselo otrčali u šumu i igrali se cijeli dan. Tako da ja vas volim, moji prijatelji, jako mi nedostajete. Jedva čekam da se vidimo i opet učimo matematiku. Dobar dan, ja sam Bojana Lucija. Danas ću vam predstaviti moju najdražu knjigu. Ona se zove Priče za laku noć mlade buntovnice. 100 priča o izuzetnim ženama. Ova knjiga djevojčicama poručuje da se ne boje, da ne postoji prepreka koju ne mogu proći i da mogu biti što god žele i tako promijeniti svijet. To je knjiga o najboljim znanstvenicama, matematičarkama, umjetnicama i aktivisticama. A meni je najbolja priča o biologinji Sylvie Earle. Sylvia Earle, biologinja mora, bila jedna mlada znanstvenica koja je voljela roniti noću kad je more mračno i kad ne možete razmisliti jesu li ribe budne ili spavaju. Noću se, rekla je, vidim mnoštvo riba koje se ne vide danju. Ime je bilo Silvija. Silvija je predvodila skupinu akvanauta. Sa svojim je timom živjela tjednima pod vodom, ronila u raznim ronilicama i proučavala život u oceanu, kao nitko nikad prije. Jedne noći Silvija je odjenula posebno odijelo, bijelo-sivo, prostrano poput svemirskoga, opremljenom golemom, kupolastvom kacigom s 4 okrugla prozora, kroz koja se vidi voda. 6 milja pod morem zaronila je dublje od ikoga prije, bez sigurnosnog konopa. U dubini gdje je mrak, mračniji od neba, bez zvijezda, uz slabašno svjetlo podvodne svjetiljke, stupila je nogom
na dno oceana, baš kao što je prvi čovjek. U sličnom odjelu, samo milje i milje. Iznad njene glave ostavio otiske svojih stopala na površini mjeseca. Da nema mora, objasnila je, ne bi bilo života na zemlji, ne bi bilo ljudi, ni životinja, ni kisika, ni biljaka. Silvija je poučavala tajanstvene morske struje. Otkrila različito podvodno bilje i mahala dubinskim ribama. O morima se moramo brinuti, izjavila je. Hoćete li mi se pridružiti u pohvatu za spas zemljina plavog srca? Ja se zovem Elizabeta Smetiško i čitat ću priču Kornjače i zeca. Ona me potaknula da ako nešto želim ostvariti, mogu to ostvariti ako se puno potrudim. I ako to baš želim. Kornjače i zeca. Bio je to dan velike utrke. Svi su stanovnici šume došli da bi vidjeli taj događaj. Stara spora kornjača trebala se utrkivati sa umišljenim brzim zecom, najbržim stvorom u čitavoj šumi. Kornjača baš nije izgledala kao neki trkač. Mnoge životinje nisu joj davale nikakve šanse u utrci sa zecom. Tko je još čuo da je kornjača bila brža od zeca? Natjecatelji su izašli, rukovali se i stali na startnu crtu. 3, 4, sad! I začeo se pucanj iz startnog pištolja. Zec pojurio kao strijela, ali gdje je kornjača? Ona se prevrnula na leđa i sad se nemoćno okretala na svojoj kućici. A onda je izašla izvan natjecateljske staze. Zum! Preko brijega i oko potoka. Zec je hitao brzinom munje. Napokon je i kornjača krenula, ali je bila u jako velikom zaostatku, gotovo izvan vidokruga. Zec pomisli kako ima dosta vremena, pa odluči malo odrijemati ispod stabla. Teška, ali sigurna kornjača je polagano napredovala, a i prestigla usnulog umišljenog zeca. Dok je on sanja, kornjača se približavala cilju. Napokon se zec probudio. Što se to čuje? Pitao se. S druge strane brežuljka čuli su se radosni povici. Je li to moguće? Kornjača je bila nadomak cilju. Okupljene životinje nisu mogle vjerovati svojim očima, ali samo malo. Preko brežuljka ugledaš uskovitlani oblak prašine. Bio je to zec, sada je i kornjača zbilja morala požuriti. Utrka je bila sve napetija. Zec je bio sve bliži kornjači. Na samom cilju oba su natjecatelja bila jedan uz drugog. Vrpca se prekinula kada je pobjednik prošao kroz cilj. Bila je to kornjača. Pobjedila je u utrci za dužinu svoga vrata. Mnoštvo je oduševljeno počelo klicati. Bacali su kornjaču visoko u zrak. U sjeni slavlja ostao je umišljeni zec, koji je dopustio da ga kornjača pobjedi u poštenoj utrci. Dobar dan, ja sam Borna, imam 8 godina. Ovo je moja najdraža Biblija. Ispričat ću vam neke priče koje se nalazi u njoj. Savao susreće Isusa. Savao je mrzio Isusa i njegove prijatelje. Jednoga se dana Savao uputio u grad Damask. Tamo je htio uhititi Isusove prijatelje.
Na putu ga je zaslijepila žarka svjetlost. Sava je začuo glas neba. Pao je na zemlju. Ja sam Isus, rekao je glas. Nanosiš mi zlo jer čini zlo mojim prijateljima. Nakon toga je i Sava postao jedan od Isusovih prijatelja. Potpuno se promijenio. Čak je i svoje ime promijenio iz Sava u Pavao. Pavao i Barnaba kreću na put. Sada je Pavao htio i drugima govoriti o Isusu. Sprijateljio se s čovjekom po imenu Barnaba. Zajedno su prešli puno kilometara. Na svakome bi mjestu ljudima govorili o Isusu. Pavao ide u zatvor. Kasnije nakon toga obišao brojna mjesta s čovjekom koji se zvao Sila. O jednome su gradu Pavla i Silu bacili u zatvor. Ništa nisu skrivili, samo su govorili o Isusu. Oni su čak i u zatvoru cijele noći pjevali pjesme o Isusu. Odjednom u ponoć zatresla se zemlja. Zidovi su popucali, Pavlu i Sili spali su lanci. Ipak nisu pobjegli. Tamničar je bio začuđen, upitao je, kako i ja mogu slijediti Isusa. Idućeg ih je dana tamničar oslobodio. Mogli su nastaviti ljudima pričati o Isusu. Pavao ponovno u zatvor. Pavao se vratio u Jeruzalem. Ponovno su ga bacili u zatvor zato što je bio Isusov prijatelj. Pavla su odveli pred kralja. Nisam ništa skrivio, rekao je. Samo sam ljudima govorio da je Isus živ. Pavao kreće na plovidbu. Ubrzo nakon toga Pavao je krenuo na dalek put. Odjednom se digla oluja. Brod je bio u opasnosti. Na anđeo je rekao Pavlo, nitko neće nastradati. Vjetar je puhao sve jače, valovi su bili sve veći, brod je potonuo. No Pavao se spasio, kao i svi ostali. Doplivali su do jednog otoka. Kasnije su Pavao, Petar i još neki Isusovi prijatelji zapisali sve što su znali o Isusu. Sada njihove pripovijesti možemo čitati u našoj Bibliji. Pripovijesti o Isusu i njegovom životu na zemlji, o tome kako je umro na križu i ponovno uskrsnuo i kako zavijek živi. Zovem se Luke i priča koju ću čitati zove se Imam ideju i što sad s njom. Jednog dana dobio sam ideju. Odakle mi ideja? Zašto je imam? Pitao sam se. Što sad s njom? Najprije nisam mnogo razmišljao o njoj. Činila se nekako neobična i krhka. Nisam znao što bi s njom, pa sam je jednostavno odbacio. Ponašao sam se kao da mi ne pripada. Ali ideja me pratila. Brinulo me što će drugi pomisliti, što će reći o mojoj ideji. Držao sam je za sebe, sakrio sam je i nisam pričao o njoj. Pokušao sam se praviti da je sve isto kao i prije nego što sam dobio ideju. Ali je ta moja ideja bila nekako čarobna. Moram priznati da sam se osjećao bolje i sretnije s njom. Ideja je tražila hranu, željela se igrati, zapravo tražila je mnogo od mene. Narasla je i postali smo prijatelji. Pokazao sam je drugima, iako sam se pribojavao što će reći. Bojao sam se da će se ljudi smijati kad je vide. Bojao sam se da će misliti da je šašava. Mnogi su tako mislili. Rekli su da ne valja, rekli su da je previše čudna, rekli su da je gubitak vremena i da od nje nikad ništa. Isprva sam im vjerovao, stvarno sam pomišljao da odustanem od svoje ideje, gotovo sam ih poslušao. Ali onda sam shvatio da oni nemaju pojma, to je moja ideja. Nitko je ne poznaje bolje od mene. I dobro je da je drugačija i čudna i možda pomalo luda. Odlučio sam je čuvati, brinuti se za nju. Dobro sam je hranio, radio sam s njom, igrao se s njom. Najviše sam je poklanjao pažnju.
Moja je ideja rasla i rasla, a s njom je moja ljubav za nju. Sagradio sam je novi dom s otvorenim krovom da može gledati zvijezde, mjesto na kojem može sigurno sanjati. Volio sam biti sa svojom idejom, zbog nje sam se osjećao živ, kao da mogu bilo što. Ohrabrila me da mislim naveliko. Dijelila je sa mnom svoje tajne, pokazala mi je kako da hodam na glavačke. Zato što je dobro, rekla je, kada možeš gledati na drugačiji način. Nisam više mogao zamisliti život bez nje. A onda jednog dana dogodilo se nešto nevjerojatno. Moja ideja promijenila se predamnom, raširila je krila i vidjela se u nebo. Ne znam kako bih to opisao, ali odjednom više nije bila samo ovdje, nego svugdje. Više nije bila samo dio mene, sada je bila dio svega. I tada sam shvatio što se radi s idejom. Promijeniš svijet. Mislim da je bit ove priče u tome kada dječak je dobio ideju i bojao se što će drugi misliti o njoj, ali onda shvatio da je važno samo što on misli o svojoj ideji, a ne što drugi misle o njoj. Ja sam Stella Market i pročitat ću vam priču Grge Čvarak. Od Ratka Zvrka. Moj tata se zove Grga, pa mi je priča još smješnija. Priča me potaknula na to da uvijek budem dobra, a nikad zla. Grga Čvarak. Da upitaš bilo koga u mom kraju Zelengaju, tko sve radi naopačke, tko iz pračke gađa mačke, tko preskače preko zida, tko lastina gnjezda skida, tko kokoši za rep vuče, tko se s djecom stalno tuče, spreman da u svađi plane ko ugorak. Odgovor će uvijek biti Grge Čvarak. Ali da pitaš u mom kraju Zelengaju isto tako tko je cijele noći skako na bolesnoj majci dade aspirine limunade. I da pitaš isto tako tko je jako plako zato što se Mila mala po koljenu ogrebala kad je pala čak u jarak. Odgovor će uvijek biti Grge Čvarak. Što je takav, tko bi znao? Čas je dobar, čas je zao. Čas bi se svakom srce dao, a čas bi se s vukom klao. Mršav, tanak, ko suhorak, Grge Čvarak.